Hedge i scalping. Isto jako bitne stvari koje možda nećete raditi niti koristiti u početku. Ali bitno je da znate za njih i bitno je da znate da postoji uopće ta mogućnost. Scalping označava zauzimanje pozicije koja veoma kratko traje sa ciljem da se ostvari manji profit. Oni koji zauzimaju poziciju razlike od 1-2 pips odmah nakon dobijanja željenog zatvaraju poziciju. Što to znači? Dakle, ovdje se radi o vrlo, vrlo kratkoročnim pozicijama. Tu otvarate poziciju na doslovno par minuta. Dakle, čim vidite da pređe u zeleno, da vam ovako slikovitije malo objasnim, čim pređe u zeleno odmah se zatvara i uzimate taj neki minimalni profit, ali se takve pozicije otvaraju češće i u većini slučajeva donose te manje profite koji su po mnogima i sigurniji. Ovdje imate i primjer koji kaže: obavljenom kupovinom na razini 1,3713 kod valutnog para euro-dolar ostvaruje se zarada od 1 pipsa zatvaranjem na razini 1,3714. Vidite da je samo jedan pips se dogodio promjene, a ti pipsevi se, vjerujte mi, mijenjaju u jednu minutu. Za čak 3-4 pipsa se znaju dogoditi promjene. Sad zamislite koliko je ova trgovina kratko trajala kad je se samo jedan pips promjene dogodio i zatvorila se pozicija. Hedge. Hedge je obavljanje trgovine na suprotnoj poziciji bez zatvaranja postojeće pozicije. Ulagač tako štiti sebe od rizika koji se mogao dogoditi na tržištu. To znači, otvarate kupovnu poziciju euro-dolara na ovoj cijeni koju vidimo ovdje, 1,3713, i na toj istoj cijeni otvarate i prodajnu poziciju. Dakle, vi možete to da uradite na samom početku trgovanja kako bi vidjeli u kojem smjeru će ići uopće cijena euro-dolara taj dan ako niste sigurni, i onda naravno zatvorite onu koja vam ne odgovara, ostavite otvorenu ona koja je dobra. Druga stvar, možete to isto uraditi nakon što vam već je otvorena neka pozicija neki duži period i ne stojite baš najbolje sa njom, ide u neki minus, tada možete uraditi isto tako hedge sa nekim od instrumenata koji će vam, da kažem, neutralizirati taj vaš gubitak. Dakle, hedge u stvari nas štiti od rizika koji se može dogoditi na tržištu. Ovdje imate i za to primjer koji kaže: imate kupovnu poziciju na razini od 1,3713 kod valutnog para euro-dolar. Ukoliko obavite prodajnu trgovinu na razini 1,3713 u istom valutnom paru, osciliranje cijene gore i dolje donijeti će vašoj poziciji štetu, a drugoj dobit, i na taj način će doći do njihove ravnoteže. Dok forex ulagač ne izađe iz hedža, odnosno dok ne zatvori jednu od dvije pozicije, njegova šteta ili dobit neće se u potpunosti promijeniti. Neka forex poduzeća koja postoje na forex tržištu ne dozvoljavaju hedge scalping, što je istina, i mogu stvoriti problem prilikom podizanja novca sa računa. Dakle, nekim forex poduzećima i forex brokerima ne odgovara ta vrsta zaštite, jer, malo je sad grubo da kažem, više im odgovara vaš taj gubitak, ali to je u suštini istina. Dakle, sve ove metode koje se koriste kako bi se zaštitili, njima ne odgovaraju i mnogi od njih ne dozvoljavaju. Mi ih dozvoljavamo i čak što više i preporučamo. Financijska poluga. Spomenuli smo je na početku kao vrlo bitnu stavku u Forexu. To znači da imate alat koji daje klijentima mogućnost da sa manjom količinom novca obavljaju još veći opseg trgovine. Dakle, one su promjenjive, ima raznih slučajeva, dajemo vam poluge od 1 naprema 1 do čak 1 naprema 500. Naša trenutna koja je najviše zastupljena je upravo poluga od 200 naprema 1. Dakle, sa nekim vašim uloženim novcem minimalnim i našom polugom od 200 naprema 1 vi ćete moći obavljati veliki, veliki opseg u vašem trgovanju. Utvrđeno je da poluga koja se koristi najviše je upravo ova koju koristimo mi,
Jer nije samo, nije sve dobro u poluzi, ona vas isto tako izlaže i većem riziku. Dakle, mi smo izabrali upravo ovu koja je negdje na toj zlatnoj sredini, da tako kažem, koja će vam dati dosta više prostora i mogućnosti za obavljanje transakcija, ali će vas opet na neki način zaštititi od tog prevelikog rizika. Evo, imamo primjer i za to. Pretpostavimo da ste otvorili račun sa 500 dolara i da vam vaše sredstva pružaju mogućnost poluge u razmjeru od 1 naprema 200. Značenje ovoga je da se sa 500 dolara imate mogućnost obavljati trgovinu kao da imate 100.000 dolara. Dakle, da ne bude zabune, vi nikad nećete imati tu novčanu svotu od nas. To je, kažem, alat, vrsta alata koja će vam omogućiti da kupite nešto što inače sa tih 500 dolara ne bi mogli kupiti. O tome se radi, dakle, da ne bude zabune, jer me to klijenti upravo često pitaju. Evo, kao što ovdje piše, vaša zarada nije na 500, već na 100.000 dolara, a vaš gubitak je najviše 500. Isto vrlo bitna stvar, jer je drugo pitanje koje klijenti postavljaju vezano za polugu, je li mogu ići u minus? Dakle, se može dogoditi da vi nama ostanete dužni jer smo mi vas kreditirali sa tom polugom od 200 naprema 1. Ne, upravo iz onog razloga koji sam pomenula malo prije, jer poluga nije financijsko sredstvo, nije financijska pozajmica, nego je alat koji vam mi pružamo da kupujete više za manje novca. Dakle, to je u suštini poluga. Zašto Forex tržište? Dakle, vrlo bitna stavka u ovoj cijeloj priči. Zašto Forex, a ne neko drugo, neka druga burza? Upravo zbog onog što sam navela na početku, zbog visoke likvidnosti, nema provizije, i to sam vam već pomenula, cijene su jasne, aspekti tržišta jasni, lakoća pristupa, upravljanje i praćenje vrlo lako. Poređenje sa drugim burzama. Poredimo cijelo vrijeme, ali evo poredit ćemo ponovo da bi vam ta razlika bila što jasnija, jer je ta razlika vrlo bitna. Dok cijene na burzama rastu, obezbijedili ste profit. Dok padaju, trebate samo čekati. To ovdje nije slučaj. Na primjer, kada kupujete dionice na Zagrebačkoj burzi, dok su vaše dionice u porastu, možete kupovati, ali kad vaše dionice padaju, ne možete ih prodavati. Dakle, to je ona bitna razlika. Ovdje možete. Trgovina na Forex tržištu je dvosmjerna. Osim pozicija usmjerenih na gore, možete otvoriti pozicije usmjerene i na dolje. Dakle, vrlo bitna stvar. Ovdje na Forexu kupujete, pardon, kada očekujete rast cijene nekom instrumentu. Ulazite u prodaju kada očekujete pad cijene nekom instrumentu. Dakle, zarađujete i pri padu i pri rastu cijena. Kako se pravi točna procjena? Kao što sam sad rekla, možete zaraditi i kupovinom i prodajom, ali kako odlučiti što od toga učiniti, da li kupovati ili prodavati? Evo, ovdje imate neke načine kako se to radi. Nisu neki, ovo su jedini i najvažniji. Mnogi se, da kažem, ovdje malo i natječu što je bitnije, fundamentalna ili tehnička analiza, ali vjerujte mi da je isto bitno jedno i drugo i da treba istražiti obje strane kako bi znali što učiniti u tom trenutku. Fundamentalna analiza, tehnička analiza i korištenje indikator. Dakle, ti sami indikatori jesu vezani za tehničku analizu. O tome ćete čuti još malo i večeras, a i u narednim seminarima koje sam vam pomenula na samom početku, koji ćete imati priliku gledati cijeli tjedan. Sama fundamentalna analiza je tehnika koja proučava ekonomske, socijalne i političke čimbenike koje utječu na stanje pojedinačnih gospodarstava. Dakle, to je cjelokupna slika gospodarstva u jednoj državi, kakva je trenutna politička situacija, se dogodilo nešto loše, nešto dobro, bitno, nebitno. Mada je, vjerujte mi, za Forex tržište sve bitno i malo je stvari koje ne utječu na kretanje cijena. Ovdje imate, da kažem, neke najbitnije, to jest zemlje iz kojih dolaze najbitniji indikatori za fundamentalnu analizu. To je naravno Amerika
kao prva vodeća u ovom tržištu, eurozona, Japan, Engleska, Kanada, Australija i Švicarska. Ovdje možete vidjeti što je to što utječe u stvari i što je dio te fundamentalne analize. To su između ostalih prijave nezaposlenih, stopa nezaposlenosti, indeks potrošačkih cijena, indeks proizvodnih cijena, bruto domaći proizvod, kamatne stope, maloprodaja, vodeći indikatori, porudžbine trajnih potrošačkih dobara, zalihe, postotak potrošačkog kapaciteta, industrijska proizvodnja, platni bilans, gotovinski bilans, spoljno-trgovinski deficit, građevinska potrošnja, osobna primanja, prihodi zaposlenih van poljoprivrede, potraže za poslom. Ovo što sam vam sad nabrojala su samo od nekih, oni koji se smatraju najbitnijim, koji najviše utječu na kretanje cijena određenih instrumenata. I oni izlaze maltene svaki dan i govore nam nove vijesti što se dogodilo u svakom od ovih segmenata koje sam vam sada nabrojala.